Anya ite se mo me si nu, klanya ite se Isusu, otvorite svoje srce, mir darujte drugome. Klanjajte se mome sinu, klanjajte se Isusu, otvorite svoje srce, mir darujte drugome. Klanjajte se mome sinu, klanjajte se Isusu, otvorite svoje srce, mir darujte drugome. Otvorite svoje srce, mir darujte drugome. Samo se srce vidi ono bitno. Oči to ne mogu vidjeti. Kao da je se pisac malog princa nadahnuo na Isusu, na Gospu, koji stalo nas pozivaju da otvorimo svoja srca, da dopustimo da svjetlo uđe, da istjera svaku tamu. Gospodine, evo večeras smo pred tobom oči u oči i želimo otvoriti svoja srca. Želimo da večeras napojiš naša srca sa svog srca. Želimo večeras odmoriti svoje srce, Isuse, kod tvoga srca. Želimo, Isuse, jednostavno pasti tebi u zagrljaj, predati se potpuno. Zato jesmo ovdje, Isuse, da nas odmoriš, rasteretiš, da umiriš našu nutrinu koja je tako nasušno potrebna tebe, tvog dodira. Dođi, Isuse, dođi. Evo, mi se otvaramo. Mi ti se izručujemo potpuno, Gospodine, jer ti vjerujemo. Tebi, svome Bogu, vjerujemo. Isuse, vjerujem. Isuse, vjerujem. Isuse, vjerujem. Tebi vjerujem. Isuse, vjerujem.
Isuse, vjerujem. Isuse, vjerujem. Tebi vjerujem. Isuse, ti si tu. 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 Isuse, trebam te. Isuse, trebam te. Isuse, trebam te. Tebe treba. Isuse, trebam te. Isuse, trebam te. Isuse, trebam te. Isuse, trebam te. Isuse, liječi me. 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 Ti me liječi. Isuse, ti si u svakom trenu sa mnom. Posvijesti to sad sebi, da Isus svaki tren s tobom. Da je Isus sad s tobom, u tebi. U tebi želi stvoriti svoje kraljestvo. Zato je se rodio. Zato je došao. Gol, siromašan. Nisu ga htjeli primiti. O, Gospodine, koliko puta te moje srce odbacilo. Koliko puta si kucao na moja vrata, a ja spavao. Nisam bio kod kuće. Ili sam prezreo tvoje zapovijedi. Prosti nam, Isuse, jer mi se ponašamo poput onih farizeja, Heroda, Kajfijani. Molim večeras da nam očistiš naše srce,
da imamo srce onih pastira, priprostih, koji nisu imali ništa. Sebe su dali, poklonili su se Bogu. Evo, isti Bog koji je bio u plenama i ovdje pred nama, braćo i sestre, tvoj hosti, ko te sad gleda, ko želi da se stopi s tobom, ko želi iscijeliti tvoje rane, te gobe, ko želi da raseš u svjetlosti. Džaba sva svjetla ovdje kod nas sada kut tebi je ugašeno. Ne može ti ovaj svijet ništa dati. Svjetska svjetla i Božje svjetlo su dva različita pojma. Božje svjetlo čovjeka izvodi na čistinu. Daj mu mir, radost, opuštenost. Pa evo, Isuse, dotakne sad svaku ovdje osobu. Svaku doslovno koja je tebi došla. Rastereti je večeras. Neka mrak, neka tamni oblaci odu. Neka tvoje sunce obasja nutrinu. Neka svatko osjeti tvoj mir, tvoju božiću radost. Gospod blagoslovi, licem svojim obasja i nek čuva te, pogled svoj nek na te svrati i da ti mi. Gospod blagoslovi, lice svojim obasja i nek čuva te, pogled svoj nek na te svrati i dati mi. Svojim obasja i nek čuva te, pogled svoj nek na te svrati i dati mi. Ah.
blagoslovi licem svojim obasja i nek čuvate pogled svoj, nek na te svrati i da ti mi. Pusti se sad u Isusovu miru. Osjeti Isusov mir koji te grije. Grije tvoje nutrino, tvoje misli, srce, osjećaj. Hvala ti Isuse na ovom miru. Samo ti možeš dati mir. Samo tvoj mir oslobađa. Ti nikad nisi bio porobljivač, predator. Ovaj svijet je predator. Guta, ubija, melje. Ako čovjek nema vremena za tebe, on se gubi, on pada. Imat vremena za tebe znači svaki dan odvojit barem sat vremena za Isusa. Čutka. Bit sa njim intiman. To je Isus. To je naš Bog ljubavi, milosrđa, praštanja. U našem Bogu su satkana sve ono najbolje. Zato uživaj večeras med Isusom. Pričaj mu, otvori mu se. Recimo da ga voliš, da ga ljubiš, da ga želiš u svom životu. Da ćeš za njega sve dat, a njega ni zašto. To je srce koje je zaljubljeno. Srce koje je ludo. Tako srce koje je zaljubljeno, ono je ludo. To Bog hoće od nas. To su bili apostoli prvi. Stjepan, evo, dao život za Isusa Krista. Jer je vidio, upoznao, osjetio, čuo tu milinu, tu slast neba. Pa mi se preplavi nas sad svojim nebom svakog ovdje. Daj da osjetimo tvoju milinu. Zacijeljuje, da svaku ranu povije. Da li vjeruje? Da li vjeruješ? Da te ljubi najviše, da on je uvijek uz tebe. Da li vjeruješ? Da li vjeruješ? Srce zacijeljuje, da svaku ranu povije. Da li vjeruješ? Da li vjeruješ? Da te ljubi najviše, da on je uvijek uz tebe. Da li vjeruješ? Da li vjeruješ?
zacjeljuje, svaku ranu pobije, da li vje? Ranu pobije, da li vjeruješ, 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 da li vjeruješ. Svaku ranu povije tvoj Isus. Svaku ranu Isus zacjeljuje. Nema toga šta Isus ne može. Povjeruj u to večeras. I nemoj više biti nevjeran, nego vjeran. Jer je Bog nama vjeran. Zamislite, svaki put dolazi preko ruku svećenika na oltar. Da nas nahrani. On je hrana za nebo. Zato rekao, uzmite, jedite moje tijelo. To je lijek. Hvala ti, Gospodine. Hvala ti, hvala ti, milion puta hvala. Da si toliko strpljivi s nama, milosrdan. Što nisu onaj kod na udara. Ti čekaš. Evo, poslao si našu majku nebesku 40. Evo i druga godina, kako je Gospa s nama. Koja je to milost. Hvala ti, majko, što nisi napustila svoju dicu. Što iskupljaš kao kočka piliće. To može samo majka. Svi mi koji imamo majku, znamo da je majka sinonim za ljubav. Toliko je majka velika u Božim očima, da je Bog poželio imati svoju rođenu majku. Eto, jer ona njemu sve bila na zemlji. I zato je njoj sad dao sve. Evo ti, majko, sve, spasi moju djecu. I Gospa, evo je. Obilazi, traži, moli, daje poruke svako 25. Kad se obratimo, se vratimo,
da nam se oči otvore. Mario, daj nam snage, doista živjeti samo od nužnoga, otvarat se tvome sinu, predavat mu svaki dan iznova sve ono što je u nama. Želi vam, majko, slušati kao ti, moliti kao ti, ljubiti kao ti, Mario. O, Gospod, hvala ti što si nama ovdje, što sad otvaraš naša srca, da tvoj sin uđe u njih. Dođi, dođi, Isuse. Sva je snaga u imenu Isus. Sva je snaga u imenu Isus. Sva je snaga u imenu Isus. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Sva je snaga u imenu Isus. Sva je snaga u imenu Isus. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Evo vojska ustaje, evo vojska ustaje. Da slomi okove, sve okove, sve okove. Slomi okove, sve okove, sve okove. Ime Isus silno je, ime Isus liječi me. Ime Isus silno je, ime Isus, ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus, ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus liječi me, ime Isus silno je, ime Isus. Sva je snaga u imenu Isus. Evo, Isuse, vjerujemo i znamo da je sva snaga u tebi. Kakva Rusija, Amerika i drugi, to su bogovi današnjice, lažni bogovi. Samo jedan Bog, ti. Evo, čas te molimo da sve bolesne, Isuse, našu Martinu, ozdravi, Isuse.
Molim te, gospodine, tebi sve moguće. Našu malu Anu, Vitu, Lorenu, sve one koji su bolesni, evo, jako puno karcinoma se proširilo, puno bolesti. Zaštiti nas, Isus, ali Isuse, neka bude tvoja volja, gospodine. Našu Anu, Ankicu, mnoge druge koji su traže molitvu. Molimo i za roditelje naših anđela, Jana, Davida, Lorene, Dorijana, Stjepane. Gospodine, daj im snage. Daj svima nama snage, gospodine, da te ljubimo. Jer znamo da si ti najmoćniji. Znamo da ti okove odvezuješ, gospodine, niko drugi. Tato, smo ovdje tebi došli, gospodine. Tebe ljubimo, tebe slavimo, tebe hvalimo, Isuse. Kad tebe slavimo, duša nam se širi. Postajemo ljudi svjetla. Pa Isuse, hvala ti za ovo večer. A za ove trenutke, kad možemo biti pred tobom i s tobom, hvala ti, Isuse. A ti za crkvu, gospodine, ti si ustanovio. Ti si rekao, vrata paklena neće nadolati moju crkvu. Hvala ti na tome. Evo, stavljamo i papu Benedikta koji je bolestan. Papu Franju, sve stavljamo, Isuse. Vodi nas ti, neka sila Duha Svetoga nas vodi, pogoni. Da budemo poput tvoje majke. Hvala ti, Isuse. Molimo za duše čistilišti mukama. Izvedi ih, Isuse, po svojoj ljubavi i uvedi u kraljestvo nebesko. Srcu, majko, mjesta ima za me, kada posve sama ostane. Ti me tako dobro se razumiješ, svaku suzu moju poznaješ. Utjeha mi tvoja, uvijek budi nadu, raspjeva mi dušu umornu. Za mene si zvijezda što ne zalazi i u tamnoj noći vodilja.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Gospodin s vama. Neka vas večera se blagoslovi, iscijeli, oslobodi. Neka podari mira, radosti, ljubavi, nade, duhovno fiškog zdravlja. Neka blagoslovi svaki dio vašeg tijela. Neka bude s vama, u svim trenucima života. Svemogući Bog s našom dragom nebeskom majkom, kraljicom mira, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođite u miru Božijem. Ne ostavi nas nigdar, blagoslovi nas svigdar, budi s nama svaki čas, Isus spasitelju naš, slavno budi. Thank you.